ovom izdanju emisije Odličan 5+, govorimo o štetnosti alkoholizma, razlozima stvaranja ove štetne navike, te o prevenciji i poduzimanju mjera u cilju sprječavanja i širenja ovog običaja. Alkoholizam je u stvari hronična, progresivna bolest stečena navikom koju karakteriše želja za pijenjem alkoholnih pića u cilju postizanja stanja subjektivnog zadovoljstva. Alkoholizam je bolest ovisnosti i jedan od najčešćih uzroka nefunkcioniranja i na kraju raspada obitelji. Alkoholičar u obitelji djeluje različito negativno, ovisno znači o tome koliko je alkoholizam uznapredovao. Jako je važno naglasiti da su posljedice pijenja uvijek negativne. Alkoholizam se u ranim fazama najlakše liječi i njegove posljedice moguće sanirati i obitelj rehabilitirati. Sve više mladih ljudi koji konzumiraju alkohol. Do prvog kontakta sa alkoholom u prosjeku mladi čovjek dolazi sa 13 godina, a znaci ovisnosti u prosjeku se javljaju oko 21 godinu. Većina odraslih osoba koje troše alkohol prvi put došli s njim u kontakt već u pubertetu i ranim adolescentskim godinama. Šta se treba učiniti znači, da bi se obitelj spasila i vratila u normalan život? Znači, osnovni uvjet da bi se nešto promijenilo je da prizna da u takvoj obitelji, da se prizna znači da u takvoj obitelji postoji problem alkoholizma. Obitelj i alkoholičar se moraju suočiti sa problemom i nagovoriti alkoholičara da se pristane liječiti znači u nekoj zdravstvenoj ustanovi koja se bavi liječenjem alkoholizma. Najbolji rezultati mogu se očekivati kad alkoholičar znači dobrovoljno pristane na liječenje i kada je svjestan znači svog problema. Hip-hop ne samo da je jedan od najpopularnijih plesova današnjice, već je jako koristan za razvoj djeteta. Hip-hop korake već duže vrijeme najmlađe Sarajlije uče u plesnom klubu Romantik. Vrijedno rade i moram reći da nekako ispadne kao da se hvalimo, zašto da ne. Ta hip-hop scena u Bosni i Hercegovini je jako dobra i ova djeca i one starije grupe su isto tako na različitim turnirima, kako od državnog nivoa, tako i običnim turnirima, su osvajači najviših priznanja. Znači, državni prvaci na brojnim turnirima su osvajali najviša odličja, tako da i s te strane, ali šta je manje je bitno to da li si prvi ili si drugi, mnogo je bitnije to da ta djeca dolaze tu da vrijedno rade, treniraju i valjda osjete ono što želimo u stvari da im pružimo. Dolaze i kad nisu na treninzima, dolaze da se druže, rođendane slave, druguju, tuguju, uglavnom jako kvalitetno vrijeme provode. Najvažnije od svega je da su djeca daleko od štetnih poruka koji vrebaju na ulicama jer se educiraju i usmjeravaju ka pravim vrijednostima, a uz to razvijaju tijelo na najbolji način jer se koriste svi mišići prilikom raznih pokreta. Ja sam Remiza Lična, 5. sam razred, imam 11 godina. Odlučila sam se da treniram hip-hop zato jer smatram da je jako kvalitetan ples. Ja se zovem Kovač Lamije, imam 9 godina. Odlučila sam na ples zato što mi se svidio jer kad narastam bit ću lijepa i zbog toga što je išla zato što je išla moja mama i ona je jako lijepa. Ja se zovem Ilda Mojzinović, imam 6 godina i idem na ples zato što sam trebala da naučim nešto novo da plešim. Ja se zovem Ena Reširović, imam 8 godina, u ovom klubu treniram jedno 2 dana. Ja poznala svoje vršnjake zato jer dosta njih uopće ništa ne trenira nego budu na kompjuterima, a ovdje se dosta ulaže energija, ritam.
Preporučujemo vam da svoje slobodno vrijeme tri puta sedmično provedete u plesnom klubu Romantik, gdje osim što ćete naučiti nove plesne korake, možete se i dobro zabaviti te steći nove prijatelje. Plesni klub ima bogat program rekreativnog plesa za odrasle, tako da i vi, dragi roditelji, možete zaplesati zajedno sa svojom djecom.